Iako je izvornu albumsku pjesmu snimio sam, Thompsonu su se u video spotu pridružili Mate Bulić, Miroslav Škoro, Mladen Grdović, Giuliano i Alen Vitasović. Marko me je zvao stvarno kao jedan dio Hrvatske, što je Istra sastavni dio itekako. I onda je mene odabrao, normalno nema baš neki izbor tamo osim mene, ja malo sam sad sebičan. Zvao me, ja sam to snimio negdje u Areni i na Brionima, negdje svoje dijelove. To mi je bilo izuzetna čast jer je stvarno lijepa pjesma za našu Hrvatsku. Buongiorno, domani, ja nisam feliz prijan, ma mirno mora.